se sastaju veliki mozgovi, ljudi u odjelima u skupoj delegaciji, najveći moćnici na jednoj lokaciji, da daju odgovor svjetskoj populaciji. Dan je bio naporan, dugo su putovali, prvoga dana isključivo rukovali, odšli na večeru, pojeli, popili, pa važne privatne poslove. Došlo do problema, tražili su salu, no prikladne nema. Najveći saloni bili su premali, da bi takvi mozgovi skupa u njih stali. Rješenja nije bilo, stali pred vratima, u mraku hodnika pričali su satima. Dugo su raspravljali, na kraju odlučili, slušajte samo što oni su zaključili. Jer sada, bez rezanja troškova, napretka nema. Rebalans, rebalans je baš sve što vam treba. Jer sada, bez rezanja troškova, napretka nema.